Evo, lijepi pozdrav svima. Nadam se da me čujete i vidite. Prvo bih vam se zahvalila što ste se odazvali našem pozivu na današnje predstavljanje naše mobilnosti. Znam da je termin tako, i stvarno vam se zahvaljujem što ste našli vremena da malo poslušate kako nam je bilo u Belgiji. Kao što znate, vjerujem većina vas, naša knjižnica provodi projekt Inkluzijom ostvarimo potencijale knjižnica u sklopu programa Erasmus Plus. Projekt je sufinanciran, to jest u cjelokupno financiran od strane Europske unije. Prošle godine ste imali priliku čuti predstavljanje prve mobilnosti koju su imali kolega Miroslav i kolegica Vedrana u Ljubljani, a mi smo ove godine u veljači, kolegica Anita i kolega Mario Šimić, posjetili Belgiju, točnije grad Gent, i saznali nešto više o radu knjižnice De Krook. Evo, ja vas sada predajem u ruke kolega. Anita i Mario će vam malo detaljnije objasniti što smo to vidjeli i naučili od kolega u Belgiji. Izvolite. Dobar dan svima. Evo, mi ćemo sad ići našu prezentaciju, tako da ju možete vidjeti. Evo, tu nam je prezentacija koju smo za vas pripremili. Evo, počet ćemo sa... Evo, malo da upalimo dio projekciju. Evo ga. Znači, već je rečeno, ovo je druga mobilnost. Bili smo u gradu Gentu u biblioteci De Krook. Ovo je naš prvi dan, prvi radni dan, u ponedjeljak ujutro u 9, evo kad su nas kolege iz Genta slikali. Voljeli bismo vam malo i reći o samom gradu. Znači, grad Gent sa svojim predgrađem ima oko 260.000 stanovnika i ima otprilike 70.000 studenata koji borave u gradu, jer je to i sveučilišni grad. Ovdje možete vidjeti fotografije samoga grada Genta. Prva narodna knjižnica je zapravo bila pod vlašću Napoleona, a ono, kroz povijest imate ovo kratki pregled u prezentaciji, ali vas ne bih htjeli time opterećivati. Već ono što je bitno, moramo reći da je prva namjenski građena zgrada napravljena tek 2017. godine, dakle pred 5 godina. Trebalo im je 161 godinu zapravo da bi imali prvu namjensku knjižnicu. Evo, ja mogu reći da je u stvari gradska knjižnica izgrađena u znači industrijskom dijelu grada. I u biti prijedno što su počeli raditi knjižnicu, u gradu Gentu je bila nekakva rasprava što bi se tamo moglo napraviti da se taj dio grada, dakle, što više oživi. I nakon, dakle, silnih rasprava koje su imali, oni su, dakle, tamo odlučili podići knjižnicu kao nekakvo, kao nekakvo mjesto susreta za sve građane Genta. Evo, ovdje je fotografija, znači, same zgrade koja je predviđena kao brod znanja, kulture i inovacije. To je centralna knjižnica koja inače ima još 14 ogranaka diljem Genta i jednu zatvorsku knjižnicu. Nalazi se na samom zavoju rijeke koja teče Gentom, a sama zgrada je u vrijednosti od 65 milijuna eura isfinancirana od strane grada Genta, provincije Istočne Flandrije, sveučilišta grada Genta i flamanske zajednice. Vidjet ćete kako se to kasnije i prikazalo na samo korištenje zgrade. Evo, zgrada je dakle bila, bila znači otvorena 10. ožujka, to je znači sutra je 10. ožujak i sutra je u stvari 5 godina od kako je zgrada u funkciji. Ovdje dolje smo isto stavili jedan link, pa za one koji žele vidjeti filmić odakle De Krook knjižnici mogu vidjeti taj filmić. Znači, biblioteka De Krook je izgrađena od stakla i metala, samo u sredini
od armiranog betona zato što je u sredini lift i isto tako u sredini jedno veliko stepenište za slučaj požara. Sama zgrada ima površinu od 18.000 metara kvadratnih, što je izuzetno veliko zdanje. I podsjeća nas ujedno i na hrpu složenih knjiga. Ispred knjižnice se nalazi i skulptura koja je baš rađena za tu zgradu. To je jedan belgijski autor koji je nazvao zapravo skulpturu prolaznicima. Skulptura je visine nekakvih 3 metra, lijevana je od bronce, a simbolizira zajedništvo, potporu i spoj znanja i kulture. Evo ovdje je vidljiva na samom ulazu u knjižnicu. Evo možemo reći da je isto interesantno da sve, dakle, što je bilo potrebno za da gradnju knjižnice je stiglo vodom. U biti ono, to je isto interesantno i stiglo je s brodovima. Sama se zgrada sastoji od knjižnice, od eksperimentalnih laboratorija, demo soba, radio studija, koji su ujedno i prostori sveučilišta. A ranije sam vam rekla da je zapravo sveučilište dalo i sudjelovalo u dijelu novca pri izgradnji same knjižnice. Zatim imaju kafić i restoran gdje se može i ručati, tako da doslovce možete živjeti u nekoliko dana u knjižnici bez problema. Ova fotka koja je ovdje, vidite ovu fotku, to je dakle skinuta fotka sa njihove web stranice i oni imaju taj svoj slogan, a place to read, live and learn. Dakle, to je njihov. A ono što je zgodno napomenuti ovdje, to je definitivno da je radno vrijeme knjižnice pa i svih drugih ustanova u gradu od 10 sati ujutro do 19 sati. Jedino četvrtkom rade do 21 sat i tada na 18.000 kvadrata zapravo radi jedan djelatnik koji je na infopultu sa 3 djelatnika osiguranja. Sama knjižnica vam ima oko 52.000 članova, od kojih je novih bilo u prošloj godini oko 6.000. A dnevni posjet, dakle imamo tu dnevni posjet za godinu 2019. bio je dakle 6.000 korisnika dnevno. Sada je taj broj nešto manji zbog situacije s COVID-om. Knjižnica broji oko 600.000 jedinica građe, a prošle godine je ostvarila oko 1,7 milijuna posudbi. Dakle, posudba je stvarno ogromna. U knjižnici zajedno sa ograncima radi 119 zaposlenih djelatnika, međutim uz njih još imaju hrpu volontera koji im pomažu ulagati tu građu i pomažu u razno raznim programima koji će biti kasnije i opisani. I od ovog broja, znači, zaposlenih ljudi, ona dio ljudi je dakle zaposlen tamo preko nekakvih socijalnih programa i u biti im je to na prvi posao, pa im je onda to super, znači super referenca za neki dalji nastavak posla, ali su to dakle programi koji idu preko nekakvih posebnih socijalnih programa. Evo ovdje još možete vidjeti na fotografiji klavir. On je znamenitost knjižnice, a zgodno je kad god smo došli, uvijek je netko svirao. Znači, potreba je dosta velika za tim. Učenici i studenti koji studiraju glazbu zapravo mogu doći ovdje vježbati. Interesantno je da kad stanete uz taj klavir, kad netko vježba, onda samo čujete kako tipka rade, a na ušima oni imaju zapravo slušalice i na taj način oni slušaju i sebe kako sviraju. A okolo je svuda tišina, to je jako zgodno za vidjeti. Sad ćemo vas provesti lagano kroz dakle, cijelu knjižnicu. Na -1 razini se dakle, nalaze uredi dječjeg odjela i odjela za mladež. Nalazi se tu još i dakle, veća dvorana za razna zbivanja. Možemo reći da smo i mi bili u toj znači u toj većoj dvorani, tamo smo u biti predstavili rad naše knjižnice.
Minus jedan se zapravo razdvaja jedan dio, jedan prostor koji je u nekakvom polukatu. Ajdemo reći, to je prostor odjela za mladež. To je novi odjel. Smatrali su da je zapravo bilo potrebno izdvojiti tinejdžere, odnosno djecu od 14 godina, pa nadalje u poseban odjel. Tako je odjel za mladež onda na tom polukatu nekom gdje se nalazi beletristika, igrice koje mogu posuđivati. Stručne literature tu nema, zato što žele na neki način natjerati zapravo tinejdžere da krenu koristiti i odjel za odrasle, gdje će se onda susretiti možda sa nekim zanimljivim naslovima koje bi mogli pročitati i na taj način ostati u knjižnici. To je ona skupina zapravo djece koja između stvari, tako, da, i zapravo nedostaje svima. Jel? Nisu djeca, nisu odrasli, tako da je zapravo taj prostor vrlo interesantan. Na toj razini se nalazi i Makerspace laboratorij. Evo ovdje vidite fotke i mi smo bili u tom Makerspace laboratoriju. U biti prvi dan kad smo došli u Gent smo imali jednu radionicu. Učili smo kako u biti raditi u jednom programu koji se zove Inkspace. Na drugom dijelu knjižnice, obzirom da je stvarno vrlo velika, u minus jedan razini nalaze se prostorije zatvorene za javnost. To su medijski trening centar za studente komunikologije, Makerspace laboratoriji razno razni, koji su uređeni novcem sveučilišta u Gentu, i to su zapravo njihovi prostori. To su vrlo skupe, oprema je unutra i pristup stvarno nema svatko. Izuzetno je prekrasno za vidjeti i to je sve novo uređeno i da, prekrasno. Bilo lijepo to vidjeti. Sad se nalazimo u prizemlju knjižnice. U samome ulazu imamo šest videozidova na kojima se mogu vidjeti informacije o svemu onome što se u knjižnici i u knjižnici mognicima zbiva. Tu je i četiri punkta na kojem se nalazi razduživanje građa, gdje u stvari korisnici sami razdužuju građu. Tu je infopult na kojem se korisnicima pružaju sve informacije koje su im potrebne. I također se tu nalazi studentski radio i izložbeni prostor isto. Da, ono što i na fotkama vidjeti. I ono što je zgodno sada pokazati, na drugoj i četvrtoj fotografiji zapravo vidi se taj sustav vraćanja knjiga. Bitno je napomenuti da je sustav rezervacije puno drugačiji nego kod nas. Rezervira se knjiga koja nema u knjižnici, ne ona koja se nalazi u knjižnici. Knjiga koja se vrati ovim samostalnim razduživanjem, ona se automatski slaže na drugu stranu i djelatnik koji slaže knjige, te knjige onda opet slaže u ovom dijelu gdje Lidija zapravo i stoji i razgovara sa kolegicom. Tu se slažu knjige koje su na rezervaciji. I sama osoba koja je rezervirala knjigu, kada dobije mail, dolazi po svoju knjigu, uzima tu knjigu koja je na rezervaciji i samo ju zadužuje. Evo, to je njihov princip rada. I ovo kad isto vidite ovo gdje se mogu vratiti knjige, onak sustav, taj onda sustav šalje knjige na svaki kat, jer sustav u biti pamti, odnosno vidi na koji kat knjiga treba ići, to je sve potpuno automatizirano. Uh-huh. Evo, to smo već rekli da u prizemlju knjižnice imamo taj jako lijepi izložbeni prostor i funkcionira studentski radio. Na kraju zapravo tog izložbenog prostora postoji i krug kafe i čitaonica, kao i suvenirnica u kojoj zapravo možete kupiti sve sa logotipom knjižnice. To su bilježnice ili nekakve blokovi. Boce za vodu, tako blokovi. Je. Ima ono i dosta toga za
bajseve, jer oni svi jako voze, pa onda kao ima jako toga vezanih uz nekakvu, znači, uz nekakvu biciklističku kulturu. A ono što je možda bilo zgodno, znači nakon tih pulteva za vraćanje postoje i police koje oni zovu maratonskim policama, dakle na njima se nalaze najnoviji hitovi, znači najnovije knjige koje su tražene i to je po jedan naslov svake od tih knjiga. I tu zapravo s te police uzimaju korisnici, samo oni korisnici koji su spremni knjigu pročitati u 7 dana. Zato se zove maratonska polica, znači u 7 dana ju čitaju i vraćaju natrag. Tako je i veći obrtaj, a s druge strane ovoga, knjiga je dostupna svima, da, u onom prilično kratkom vremenu. Da. Na prvom katu knjižnice nalazi se i beletristika i glazba, DVD i stripovi, ali i znači knjige potrebne za učenje jezika. Ono što nam je bilo interesantno vidjeti to je da oni imaju strašno puno knjiga kako naučiti nizozemski, obzirom da u tom dijelu govore dač nizozemski. Na nizozemskom jeziku, znači imaju i na nizozemskom jeziku, ali i na ostalim jezicima. Pa tako ako recimo neko iz bugarske manjine hoće naučiti nizozemski, uči ga na bugarskom kako bi lakše naučio. I to je recimo razlika između nas i njih. Mi imamo kako naučiti hrvatski na hrvatskom jeziku. Da? Imamo također tu 2 prostorije za rad koje koriste i djelatnici knjižnice i partneri, ali i svi oni koji žele iznajmiti prostor. Evo, mogu reći da su u biti nama dali jedan taj prostor s kojim smo se mi kroz u biti naš boravak mogli služiti. Dali su nam kartice sa kojima smo mogli ući sve dijelove knjižnice, čak i one koje u biti nisu otvorene za javnost, ali smo mi mogli ući u sve, znači, prostore knjižnice. I na tom prvom katu je jako dobro nešto, evo kolega Mario sjedi, znači postoji način za razonodu i malo se aktivirati i da ne hodate po knjižnici ili ovoga za vrijeme tihog rada možete doći sjesti na bicikl. Ali ovdje možete puniti mobitel, u biti možete mobitel napuniti vozeći taj bicikl. Na drugom katu knjižnice, znači tu imamo jednu inicijativu koju vodi grad Gent i knjižnica, to je Digipunt. Interesantan je zato što su tu volonteri koji daju pomoć osobama pri korištenju mobitela, laptopa ili računala. Korisnici mogu tu koristiti i boraviti i biti kao u tihom radu, ali isto tako ovoga mogu kasnije i razgovarati o načinu kako i na koji način doći do laptopa i mobitela, odnosno postoji jedna udruga koja je zapravo tu na pomoći korisnicima koji nemaju mobitela i laptopa, tako da oni koji imaju nekakve laptope stare ili slabije mogu donijeti i ta organizacija koju je zapravo grad zaposlio, onda taj aparat pripremi aparat popravi šalje dalje onima kojima su potrebni. Malo sam se zapetljala aparat u svemu tome. Aha. Evo, ovdje imamo dakle sada njihov sustav klasifikacije knjiga. On je poprilično sličan našem sustavu UDK, ali ono sa nekakvim malim razlikama. Zove se SISO. Evo i ovdje možete vidjeti koji je njihov način klasifikacije građe. Da, zapravo je vrlo sličan našemu, ali evo imamo razliku što oni imaju 4, mi ih nemamo. Znači 4.1.0, 4.2.0,
i 430 do 490. Znači imaju da, skupinu neke, koju mi nemamo. Da, evo. Imaju nekakve sitne razlike, ali u biti vrlo, vrlo slično načinu UDK sustav. Drugi kat knjižnice je vrlo slično opremljen, znači opet je tu prostor za tihi rad, ali i prostor za besplatno savjetovanje u pravnim, socijalnim, obrazovnim i odgojnim temama za građane Genta, što je izuzetno meni zanimljivo. Prostor se daje besplatno, znači ovdje je naprijed čekaonica, unutra može biti dvoje ljudi, po danima se raspoređuje, pa tako možete dobiti nekakav pravni savjet ako neki roditelj ima problem sa nekim sa djetetom, recimo, može se i o tome razgovarati. Znači, svaki dan je za nešto i to je izuzetno, izuzetno popunjeno. Korisno i to im je jedan od popularnih programa koje imaju. Uh-huh. I ovdje vidite, znači, te informatičke radionice za treću životnu dobu. Na trećem katu je studijska čitaonica koja ima 240 sljedećih mjesta za učenje i rad. Sada u koroni se, nažalost, moraju javljati i prijavljivati za dolazak. Inače je to bilo ko prvi njegova djevojka. Čak su se bunili da nemaju dovoljno mjesta slobodnih sljedećih. Na trećem katu se još nalazi i uprava knjižnice kao i spremište za knjige, što je opet razlika nego kod nas. Da. Kod nas je ono, kod nas je dakle spremište knjiga u podrumu, oni imaju spremište knjiga na trećem katu. To je iziskivalo i neke druge pripreme u zgradi, kao i pojačavanje podova i tako to. A na trećem katu ono s čime se oni najviše ponose, to je zapravo pogled na stari dio grada. To je predivan, jedan onako smirujući pogled gdje možete doći i razmišljati, možete sjesti i čitati. Imate fotkicu jednu ovdje u kojoj se baš vidi kako se dakle sa tog trećeg kata vidi stvarno lijepi pogled na stari dio Genta. Mi smo čak u nekoliko navrata, recimo u knjižnici, vidjeli i bake kako heklaju, štrikaju. Ili, dakle, baš ono pravi jedan treći prostor, jel? Dnevni boravak. A na samom četvrtom katu su prostori za djelatnike sveučilišta i tu, nažalost, nismo pristupili. E sada, govorili smo najprije o financiranju, pa onda šta sve imamo. Partneri knjižnice, oni koji su sudjelovali u izradi knjižnice, to je i sveučilište, kao i istraživački institut u Gentu, oni koriste prostore i zapravo im je bilo idealno približiti se knjižnici koja ima već postojeće korisnike i na taj način te korisnike dovesti u svoje prostore da istražuju, da zapravo daju neke nove ideje, da se razvija i istraživačka zapravo djelatnost i to je zapravo jedna sinergija koja je izuzetno dobra. A s druge strane, opet, sve te inovacije i start-upovi se kasnije u knjižnici i predstavljaju. Pa tako, evo, kad smo mi bili tamo, predstavljao se projekt Common koji je pokrenut 2021. godine. Obzirom da je Gent stvarno grad sa izuzetno puno stranaca, ovogodišnje im je tema bila kako zdravstvenu skrb učiniti razumljivom svim stanovnicima Genta, jer stvarno dolaze ljudi od svukuda, govori se strašno puno jezika i potreba je za tako nečim. Evo, ovo su studenti koji su, znači, u petak kad smo mi bili tamo, znači, imali jednu prezentaciju, koje, znači, svaki od njih je imao neki od svojih projektića koji su htjeli prikazati. U biti svih 6 dana koji smo mi bili tamo smo viđali njih kako oni rade na ono tome i onda zadnji dan, znači petak, su svoj rad predstavili široj javnosti. Znači, tu imaju partneri obostranu korist. I od korisnika, i od događanja. Evo, to je nešto kako zapravo bi trebalo funkcionirati, da nekakva sveučilišna ili veleučilište ima što više događanja zapravo kod nas. I na taj način jedni i drugi imaju koristi. Tu sad dakle imamo program IMEC. Ono, program IMEC se dakle fokusira na digitalno istraživanje i
poticanje poduzetništva. To su dakle razni start-upovi koji dakle rade na nekim procesima inovacije, dakle od nekakve početne ideje pa do nekog gotovog proizvoda. Tu je dakle Fosfotron, to su dakle razni laboratoriji virtualne proširene stvarnosti, imaju laboratorij za dakle nekakvu izradu prototipa, onda se ti dakle prototipovi pretvaraju neke opipljive prototipove s novim tehnikama kao što su 3D ispis, kao što su dakle nekakvo lasersko rezanje i tako dalje. E sad, ono što smo vidjeli, već napomenuli, a to su ogranci knjižnice, znači rekli smo da imamo 14 ogranaka, mi smo posjetili samo dva jer nažalost nije bilo dovoljno vremena. Kvartovske knjižnice su sve ono što ona velika hladna knjižnica zapravo nije, a to je znači oni se prilagođavaju korisnicima kvarta, literaturu prilagođavaju njima, u svakom ogranku radi po jedan djelatnik u smjeni. I zato je, znači, postoji način kako posuditi i kako vratiti knjigu. Znači, sva vraćanja su kod djelatnika, a posudba knjiga je automatizirana. Evo, možemo reći kao nešto interesantno da smo u tom jednom ogranku u biti vidjeli jednu gospođu iz, mislim, Zadra i ovo njeno dijete, pa je to bilo interesantno da smo tamo susreli nekog iz Hrvatske. Da, i ono što je recimo interesantno, ogranci vam ne rade svaki dan, oni imaju radno vrijeme, odnosno vrijeme koje određene dane kada su zatvoreni za javnost, a otvoreni su za učenike osnovnih škola i vrtića. Tada su zatvoreni iz razloga što radi samo jedan djelatnik i taj jedan djelatnik ne može paralelno čitati priču i nekome posuđivati knjige. Znači, tada se knjižnica zatvara za sve druge, a za učenike je otvorena. Evo, to je nešto što je malo drugačije nego kod nas. Evo, ovdje imamo i jednu fotku na kojoj možete vidjeti te njihove ogranke. Ovdje imamo i bus dolje, ako vidite zadnju ikonu, oni su dakle isto imali pokretnu knjižnicu, ali su ono biti rekli da im to na neki način nije isplativo. Međutim, ta onda pokretna knjižnica putuje među svim ograncima i u biti literaturu koja možda u nekom ogranku nije čitana i u stvari literatura ide u neki drugi ogranak u kojem će možda biti više čitljiva. Da. I samim tim, recimo, vi možete posuditi u jednom ogranku, vratiti u drugom ogranku, ta vraćena knjiga se onda uredno isto sa tim mobilnim busevima zapravo prevozi i vraća na staro mjesto. Aha, evo, ovdje imamo jednu interesantnost, to je dakle biciklistička točka, ona se u dakle gradskoj knjižnici nalazi na -2 razini. Kao što smo rekli, oni tamo svi jako, jako voze bajsove, pa je onda to vrlo zgodna ta biciklistička točka gdje oni mogu parkirati bajsove, nudim se također usluga popravka, servis, ali mogu tamo mogu iznajmiti bicikl. Ovo je sad program predviđen Erasmusom koji smo mi imali. Program ne djeluje tako jako natrpan, ali evo, od ponedjeljak smo bili od 9 pa do 9 navečer, s tim da je svaki dan, znači, pauza za ručak od 12 do 14 sati bilo. Ono što vam možemo reći, znači, sastali smo se sa svim timovima i sa svim zapravo rukovodećem dijelu same knjižnice, koji su nam onda svaki o svom timu i svaki o svojim poslovima pričali, gdje smo mogli vidjeti i dobiti točno načine i uvide što i kako rade, na kojim odjelima, i to vidjeti i u praksi.
Evo, tako moramo vam reći i način organizacije rada. Znači, sama knjižnica je dio mreže flamanskih i briselskih knjižnica. Ravnatelj je na čelu zajedno sa svojom zamjenicom. Nakon njih dolazi zapravo jedan rukovoditelj svih timova, Cluster Collection, zbirki programa i edukacija. To je žena koja ima ispod sebe, znači 80... Dakle, sve ove druge timove koji se dolje vide, dakle oni su svi pod tim, dakle, glavnim timom. I njima je bitna hijerarhija. Znači, točno se zna kada nešto nije u redu, kome se ide. Ne ide se direktno ravnatelju, znači postoje određena pravila, načini poslovanja i načini rada. Postoje tim za komunikacije, za djecu i mlade, za informacije, za programe i edukacije, odrasle, održavanje informatičkih sustava i tim za ogranke. Bitno je napomenuti ono što je Mario rekao za vraćanje knjiga. Znači, tim za ogranke usko sudjeluje sa timom koji vodi brigu o statistici, o problemima, znači o komunikaciji. I isto tako se zna dogoditi da, recimo, knjige koje 6 mjeseci nisu posuđene u jednom ogranku prebacuju se u drugi ogranak gdje će možda biti čitanije, jer nemaju svi ogranci svu literaturu. Sve zavisi od toga u kojem kvartu živite i ko su zapravo stanovnici toga kvarta. E, sada dolazimo do razlika u poslovanju knjižnice. Dakle, definitivno možemo reći da je ovo jedna velika knjižnica sa vrlo velikim brojem korisnika. Znači, rekli smo 1,7 milijuna posudbi. Ali tu se onda susrećemo sa nepoznavanjem svojih korisnika. Zato što je većina automatizirana svega, znači nemamo susreta s njima i to je zapravo možda jedna mala negativnost koja se kasnije u ograncima zapravo ovoga u ograncima je drugi, ne vidi. U biti, dakle, manji su, pa u biti ogranci znaju korisnike vrlo dobro koji im dolaze, ali u ovoj, znači, velikoj centralnoj knjižnici uz tako velik broj ljudi, u biti oni ne mogu znati sve svoje korisnike. Da. I ono što je nesamostalno možda provođenje programa, bitno je za napomenuti, outsourca se sve. Da, oni baš jako, jako puno outsourcaju i u stvari udruge razne im u biti rade razne programe, ono koje oni ne rade sami, nego im rade udruge. Dakle, ono na prvom mjestu definitivno bi rekla da je taj hijerarhijski sustav sa timovima za sve vrste poslova izuzetno dobar. Oni se sastaju na dnevnoj bazi i među sobom vrlo dobro komuniciraju. Ono što možda nama nije djelovalo dobro, ne mora biti nužno da je i loše, to su voditelji timova koji nisu knjižničarske struke. Oni su neke druge struke, većina je to vezana uz marketing i ekonomiju. Dobro je za rukovoditelja ustanove, možda ne toliko za djelatnike ispod, ali eto. I čak mislim da su tad bili rekli da oni nemaju niti neki faks, odnosno posebno školovanje knjižničara, to više kod njih ne postoji. Da. Suradnja je s velikim brojem udruga, ono što je Mario napomenuo, i sa ustanovama u gradu, to ste vidjeli kroz sve učilište i određene programe. Stručno osposobljavanje se odvija na licu mjesta, što je možda i dobro za svaki vid posla, pa kad se zaposlite kao... Ne trebate biti knjižničar u biti, da. Da, ali na tom mjestu gdje radite, onda ćete dobiti svu potrebnu edukaciju i usavršavat ćete se na svom poslu. Ono što je možda manje dobro, to što većina njih onda kad ih se stavi na neko drugo radno mjesto zapravo ima neki problem, ali se zna dogoditi, znači s obzirom da u ograncima rade samo po 2 osobe kad su bolovanje ili godišnji odmori, znači osobe iz centralne knjižnice idu pokrivati te podružnice, dakle isto kao i kod nas. I ono što smo isto rekli, ovo pod broj 5, dakle veći dio poslova je outsourcing, dakle njima neke posebne udruge rade nekakve programe, imaju dakle puno volontera. Outsourcing je na primjer čišćenje i tako dalje. Dakle, vrlo, vrlo
puno ovaj, outsourcaju. E sad na kraju, ovo su svi voditelji timova, coach timovi koji su se s nama susreli u tom tjednu. To je nakon prezentacije koju je prezentirala Lidija tamo. Jedna fotkica evo, za pozdrav za kraj. I možemo reći da su svi bili stvarno jako dobri prema nama. Stvarno nam je boravak u Gentu bio vrlo ugodan. Evo, to bi bilo sve. Hvala vam lijepa. Ja ne znam imate li kakvih pitanja, želi li netko nešto pitati, komentirati. Evo, mi smo tu. Mogu ja pitati? Može. Mene zanima da li je netko, s obzirom da ste predstavljali naš program rada, je li tako? Da. Čujete? Da. Da li su oni možda nešto kod nas primijetili da im se sviđa i da bi posebno možda im isto bilo značajno u našem načinu rada, u našoj knjižnici? Možno prevežiti da je njima bilo kao smo rekli da oni onak svaki imaju strogi način rada, da svako radi svoj posao, pa je njima bilo užasno čudno kako mi radimo više stvari. Ono, radimo malo jedno, pa malo s velikima, pa malo s malima, pa radimo različite programe, to im je bilo jako, jako čudno, da. Jer oni imaju točno dakle, svoj dio posla koji rade. Da. Ono što im se jako svidjelo, o čemu će reći ovaj Malkoč, a to je Zeleni festival. Je, Zeleni festival, ali isto tako jako im se svidio knjižnica naša, odnosno događanja koja imamo van knjižnice. Knjižnice izvan okvira, kada su vidjeli i filmić, kada su vidjeli koliko događanja, koliko vi radite s djecom vani, koliko se radi, izlazi van, čita vani, bilo im je interesantno. I ne znam, bio je komentar ono, pa i mi imamo rijeku i mi imamo brod, pa možemo čitati na čamcu. Mislim, možemo puno toga, ali zapravo oni to ništa od toga ne rade. Oni... Biciklistička sekcija isto koju mi ovdje imamo sad i ove oni ju nemaju. Škole vrtića, oni svi voze bajsove, u biti ove ne idu recimo, ove nemaju takav program. Da, to im je bilo stvarno interesantno i mislim da će morati izići van bez obzira što tamo kada vam je jako sunčano, onda tako jako puše da imate osjećaj da će vam otpuhati i ono, da puše do kostiju. Ali evo, mislim da će morati izići jer je i ravnatelj gledao našu prezentaciju, dakle, mislim da i to ne gine. Oduševljeni su načinom rada s djecom, vani evo i taj dio. Iako oni puno rade, oni puno surađuju sa vrtićima i školama, oni imaju dane kad stvarno su zatvoreni i rade isključivo samo sa njima i to je jako lijepo za vidjeti. Lijepo je bilo za vidjeti na dječjem odjelu, recimo imaju za posuditi za učitelje Kamishi Bai za van. Da. Priče i to je zgodno za vidjeti. Evo. Makar mi ono tamo nismo vidjeli puno programa, odnosno došli smo u onak vrijeme, ovo vrijeme pandemije, pa nismo uspjeli vidjeti, ali u razgovoru s njima smo vidjeli da u stvari isto rade puno sa školama i sa vrtićima. Hvala. Molim. Hvala tebi. Ima li netko još nešto za pitati, komentirati? Pa ako nema, evo, ja bih mogla zaključiti, ali prije toga htjela bih vam reći da kad smo došli, prvi dan smo imali susret sa ravnateljem, nakon toga smo u četvrtak imali prezentaciju koju je prezentirala kolegica Lidija. Bilo je interesantno kad je ravnatelj zapravo komentirao zašto se nitko od vas, znači govorimo o coach timovima, nije sjetio Erasmusa i načina ovakvog učenja i rada, tako da su nam ponudili i suradnju, razmišljaju i oni o pokretanju Erasmusa i to je nešto zapravo što bi predložila svima, svakome tko želi znači nešto novo naučiti, javite se. Smo mi bili onak prvi koji smo došli, da. Oni nisu imali prije toga. Do tada nitko nije posjetio tu knjižnicu, iako su recimo sa danskom knjižnicom
Ove, mislim, dok smo mi bili tamo, da su onda počeli pričati nešto da će raditi sa danskom knjižnicom. Da. Tako da, evo, ako netko ima volje, želje otići, pogledati i onda implementirati, znači ono što ćemo mi implementirati ovdje, to je taj digitalni punkt, još ne znamo točno, započeli smo s radionicama, evo da se pohvalimo, ali još smišljamo ime, mislim da bi bio digitalni kutak, ali evo, sjećemo pa ćemo razmisliti, znači radit ćemo s osobama 54+, pomagati im pri programima. U korištenju ove moderne tehnologije. Informacijske tehnologije. Da. I mobiteli, i laptopi, i tableti, i na rad na računalima. Evo, ako nema nitko ništa više zapitati, ja bih vam se zahvalila. Hvala vam što ste imali strpljenja i hvala što ste nas pažnju. Saslušali. Oprostite na ovom početku. Da, malim tehničkim desilo smetnjama. Hvala vam puno i doviđenja. Pozdrav, bok.